Potpisivanjem ugovora o predaji u vlasništvo plastenika površine 150 metara kvadratnih sa sistemom za navodnjavanje kap po kap, koje je upriličeno u četvrtak 14. aprila, na području Velikokladuške općine završen je projekat međuopćinske saradnje pod nazivom Razvoj plasteničke proizvodnje, pokretanje međuopćinske saradnje općina Velika Kladuša, Sanski most i Ključ. Nosilac projekta, čija je vrijednost bila oko 200.000 konvertibilnih maraka, bila je općina Velika Kladuša. Ugovore su u kabinetu općinskog načelnika potpisali općinski načelnik Edin Behrić i korisnici plastenika njih 20. Prilikom potpisivanja ugovora, načelnik Behrić kazao je da se radi o veoma vrijednom projektu za velikokladuške poljoprivrednike, te je dodao da će se i u narednom periodu nastojati ulagati i pomagati poljoprivreda. Prvi korak u tome biće napravljen već naredne sedmice, kad će se pokušati naći rješenje za otkup povrća proizvedenog u plastenicima. Ovo je bio jedan javni poziv partnerskih općina. Nositelj projekta je bila općina Velika Kladuša zajedno sa Ključom i Sanskim mostom. Mi smo aplicirali kod UNDP-a za plastenike na području naših lokalnih zajednica. Ovdje se mora reći da je ovo jedan vrijedan projekat koji je, njegova vrijednost je oko 200.000 konvertibilnih maraka, je investirano direktno u poljoprivredu, u poljoprivredne proizvođače. Smatramo da na području naše lokalne zajednice treba razvijati plasteničku proizvodnju i mi smo ovim putem to željeli da omogućimo. Danas je završen ovaj ciklus ovog projekta, znači plastenici su predati na upotrebu, sadni materijal će danas, je dostavljen ovdje, u jedan sat je podjela za ove korisnike, 20 plastenika po 150 metara kvadratnih, znači 3000 metara kvadratnih plastenika, novih plasteničkih površina na području naše lokalne zajednice. Mi ćemo u buduće nastojati da osiguramo sredstva za nastavak ovako kvalitetnih projekata. Ovdje se još spominjalo pitanje otkupa njihovih proizvoda koji se proizvedu u plasteniku. U ponedjeljak će biti jedan zajednički sastanak sa strukovnim udruženjima poljoprivrede sa područja općine Velika Kladuša i vidjet ćemo kako i na koji način je to moguće da se izvede. Potpisivanjem ugovora općina Velika Kladuša je saglasna da preda plastenik u vlasništvo korisnicima uz rok provjeravanja u trajanju od 3 godine od predaje plastenika. Nakon isteka roka provjeravanja plastenika, korisnici sa njima mogu raspolagati na način kako žele. Među 20 potpisnika ugovora bio je i Hasan Kekić sa Glavice. Smatra, gdje ima volje za rad, da se može raditi i zaraditi. Dobio sam taj plastenik. Posadio sam luk, špinat i nešto salate. Pa ima i nema, ko ima volju raditi, da se to sve uredi. Distribuciju i montažu plastenika obavila je mostarska firma Zalmo DOO kao odabrani najpovoljniji ponuđač. Projektom su, pored plastenika, izvršene teoretska i praktična edukacija o načinu rada u plastenicima, te je nabavljen jesenji sadni materijal luka i špinata, kao i zaštitna agril folija. Također organizirana je zajednička posjeta i učešće na Ekobi sajmu u Bihaću. Po okončanju potpisivanja ugovora, korisnicima su dodijeljene i presadnice paprike i paradajza za proljetnu sjetvu, i to po 160 presadnica paprike i 165 presadnica paradajza.